Edward Savoljub Penkala rođen je 20. travnja 1871. godine u Liptovskom Mikulašu u današnjoj Slovačkoj te nizozemsko-poljskog porijekla. Također, on je jedan od najznačajnijih, ako ne i najznačajniji izumitelj s početka 20. stoljeća. Nakon završene mature i sveučilišta u Beču i Drezdenu, diplomirao je na Kraljevskoj visokoj tehničkoj školi u Drezdenu 1898. godine te je pisao doktorsku disertaciju s područja organske kemije. Nakon što je završio svoje školovanje, preselio se sa ženom na današnjoj lokaciji na Trgu kralja Tomislava na broju 17, te je tu nastavio svoj život i započeo svoju bistru izumiteljsku karijeru. Nakon ženitbe izabrao je Zagreb kao boravište svoje obitelji i nastanio se na današnjem Trgu kralja Tomislava broj 17. Ovdje je počela njegova bistra karijera. Prihvatio državnu službu i 14. lipnja 1904. položio službenu prisegu. S vremenom je svom imenu pridodao Slavoljub i postao naturalizirani Hrvat. 1903. godine Penkala je patentirao svoj prvi izum, termofor, što je predviđa današnjeg termos boce. Iako je patentirao u Budimpešti, uskoro njegov izum je ukrao Maris Wolfelda, koji je zatim prodavao termos bocu pod svojim imenom. To je prva krađa prelogovog izuma. 1905. godine Penkala je svoj izum, rotirajući četkice zube, predao Austrijskom uredu za patente. Taj izum je došao iz obiteljske anegdote u kojem je njegova kćer Thea se bojala četkice za zube zbog njezinih oštrih i grubih rugova. Ta četkica je bila pregruba za njezine desni, te je tata Penkala proveo duge noći razmišljajući kako bi izumio novi izum. Uz pomoć bravara uspio je, te je taj izum pokazao cijeloj svojoj obitelji. Obitelj je bila oduševljena, te je Penkala, rotirajući dva štapića koja su simetrična, oprao svima obitelji zube. Zubi nisu bili trljenim četkicom, nego je četkica sama, rotirajući se oko svoje osi, oprala drugima zube. U 1907. godine Teodor Kovač i Savoljub Penkala sklapaju ugovor sa njemačkim proizvođačem tinte Gunter Wagner AG. Kovač i Penkala su slali model 100, dok ih je Gunter Wagner proizvodio. Model 100 je također bio znan po nazivu Pelikan, te bio najpoznatiji model Nauspera u to vrijeme. Model Pelikan, ili također znam po modelu 100, je počeo biti građen 1900. Penkalin zasigurno najveći i najvažniji izum bila automatska mehanička olovka koju je izumio 1906. godine. Naime, kako bismo pokazali koliko je zapravo važan i velik bio njegov izum, bitno je reći da je za 10 olovki koje on poslao po Europi kao primjere, dobio je narudžbe za izradu čak 100.000 komada. Nakon što je olovka doživjela jako veliku popularnost, Penkala se fokusirao na izradu grafičkih mina u boji, te bi tako kupac kupnjem jedne olovke mogao pisati u više različitih boja. Nakon što je olovka doživjela još veću popularnost i završila je u brojnim novinama, Penkala je samo nastavio stilizirati olovku za različite potrebe. Ova olovka predstavljala jako velik napredak u odnosu na prijašnje olovke jer se nije morala širiti, uvijek je pisala jednake duljine te je odgovarala u svačiju vidu. Penkala je osim svojim izumima veliku pozornost pridavao marketingu i reklamiranju. Tako ga je 1910. godine u Gracu reklamirao praktikant jednog trgovca Brauna koji imao pravo njegovog zastupanja. Praktikant se obukao u elegantnu odjeću te je šetao gradom sa velikom pengalom poput štapa. Tako ga je reklamirao, a brojni građani su mu se smijali. Naime, jedan od policajaca smatrao je da time Penkala krši zakon, te da time postaje objekt javne senzacije. Gradsko vijeće nadležno za sigurnost objavilo je da su maske, prerušavanje i maskirane povorke zabranjene i kažnjive, te da se maskirane osobe imaju zatočiti. Cijeli slučaj završio je na koncu u novinama. Koliko je pažnje reklamiranju posvećivao Penkala govori i podatak da je on osmislio dizajn zaštitnog znaka svog poduzeća, simpatičnog čovječuljka s ogromnim ušima i špicastim nosom, što je u stvari Penkalina karikatura. 1908. godine Penkala je započeo konstrukciju prvog zrakoplova. 1910. godine dogodila se nezgoda na zrakoplovu, te je Penkala tada prestao raditi na njima.
ali unatoč tome, taj zrakoplov je završio u povijesti Hrvatske kao jedini zrakoplov koji je bio konstruiran i letio u Hrvatskoj. Penkala je često putovao i odsjedao u različitim hotelima, a čak i u najboljim hotelima je često imao problema sa različitim kukcima. Tada još nije postao insekticid koji ne bi naštetio ljudima i zato je Penkala kao čisti uredan čovjek počeo raditi sa različitim praškovima i počeo istraživati na različitim kukcima. Uskoro je dobio dobre rezultate i tako je nastao prvi insekticid, Krepaks. Imao je veliku uporabu na različitim kukcima i svijet je dobio svoj prvi insekticid.